Aris Maglić, novi član stručnog stožera Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka. Arise, koja je tvoja uloga? Pa evo, priključen sam prvo momčadi u vezi GPS-a. Znači, to je novi nekakav sistem trackinga i monitoringa trenažnog procesa koji nam pomaže u biti u otklanjanju nekakvih malih sitnica u trenažnom procesu, poboljšavanju, približavanju nekakvoj vrhunskoj formi. To je stvar i nekakva inovativna novost u prvoj ekipi. Sve velike ekipe i klubovi to imaju, tako da je to u biti ulaganje u budućnost, ulaganje prema nečem boljem, mladim igračima, i veselim iznimno rad s tim. Treba će neko vrijeme da se ekipa i trener i klub prilagodi tom novom sustavu rada, ali vjerujem da će to pridonijeti uvelike rezultatima i razvoju igrača. Kako radi s prvom ekipom? Pa nije mi to nešto novo, jer sam i dok sam radio u školi nogometa sam uskakao i pomagao, bio ispomoć i ugomaranci i Luki, i tako da ovo je nešto novo što se tiče stalnog boravka s njima, i velika je čast i iznimno sam sretan, jer lijepo je biti u klubu za kojeg navijaš i od kojeg od malena pratiš i gledaš na televiziji, tako da predivno, evo, ako je to nešto što mogu reći.